trebao sam se boj protiv Jembijeva, jedan Čečen iz, iz Francuske, ali na kraju on je odbio meč sa mnom. Pa mi Forgi rekao da nema meča i onda tijan dana poslije mi javio da ima meča. I od tih tijan dana sam bio oko stoka pa sam onda tražio da mogu dignu kategoriju na 73. Jer mi se nije dao skijat na 70. I ništa, eto, znao sam da se već treniram i Тварно, јас сум роден спрема, значи, ја се се живот тренирам, значи. Ме и разлика три тиена, четири тиена, пет тиена, борба, не е нека